nakon ovog dalmatinskog street race-a vratio se nakon dvije godine izbivanja Ante Puličića sa svojom Corsom 204 pogona turbo 550 konja i naravno Marin Puličić, legenda, čovjek koji je prvi skinuo jumpa za 9 sekundi ovdje sa svojom kalibrom 900 konja, naravno već svi znate sve o njoj. Nakon ovog dalmatinskog street race-a vratio se nakon dvije godine zbivanja Ante Puličić sa svojom Corsom 204 pogona turbo 550 konja i naravno